Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u lekciju koja nosi naslov URBS u nastajanju. A kad kažemo URBS, mislimo na grad Rim. Od jezičnih sadržaja obradit ćemo imperativ prvi. Moje ime je Sanja Deletis i vodit ću vas kroz današnju lekciju. Na kraju današnje lekcije trebali biste moći prepoznati i tvoriti oblike imperativa prvog, prve, druge, treće i četvrte konjugacije. Razumijeti sadržaj prilagođenog teksta na latinskom jeziku grad Rim, te opisati nastajanje i širenje grada Rima. Za praćenje današnje lekcije potrebno je u sebe imati bilježnicu iz latinskog jezika i olovku. E pa krenimo. Krećemo od teksta. Opidum Romuli longe abora ponti est, piratae difficultar Romam inveniunt. Incolae Romae agricolae et pastores sunt, paulatim clivos incolunt. Incolae palati esquilini et caeli foedus septimontium faciunt, causa tituli non numerus clivorum est. Septemenim sunt, sed murus circum clivos. Capitolium Quirinalis et Viminalis, a septimontio paludes dividunt. Eo loco primum sepulcretum est, postea forum romanum fit. Roma cura incolarum crescit, a edificia construunt in officinis et tabernis negotia agunt. In foro liberi ludunt, agricolae, cibum vendunt, viri feminaeque, colloquia faciunt. Predlažem da prepišete pitanja u vaše bilježnice. Vratite se na tekst i zaustavite lekciju kako biste mogli odgovoriti na njih. Sada ćemo zajedno analizirati odgovore na postavljena pitanja. Zašto je Romul izgradio grad daleko od mora? Pirata je difficulter Roman inveniunt. Dakle, pirata je, odnosno gusari, teško dolaze do Rima. Čime su se bavili rimski starosjedioci? Incolae, Romae agricolae et pastores sunt. Dakle, oni su agricolae et pastores, oni su ratari i pastiri. Što je foedus septimontium i zašto se tako naziva? Incolae palati esquiline et caeli foedus septimontium faciunt. Causa tituli non numerus clivorum est, septemenim sunt, sed murus circum clivos. Dakle, što je foedus septimontium? To je savez. Foedus je savez. Foedus faciunt, dakle, čine savez, stanovnici Palatina, Esquilina i Celija. Razlog naziva nije broj 7, kao što bi se moglo promisliti, već murus circum clivos, zid oko brežulja. Što se u početku nalazilo u močvarnom dijelu grada, a što to močvarno područje postaje poslije? Eo loco primum sepulcretum est, postea forum romanum fit. Primum sepulcretum, prvo groblje, a postea, odnosno poslije, je forum romanum, odnosno rimski trg, glavni trg. Što se sve događa svaki dan na forumu? In foro, liberi ludunt. Agricolae cibum vendunt, viri feminaeque colloquia faciunt. Dakle, djeca se igraju, ratari prodaju hranu, muškarci i žene razgovaraju. Što je to septimontium? To je savez. Iz teksta smo saznali da je to savez. A to je prvi rimski savez koji je nastao na mjestu budućeg grada Rima i to vjerojatno u 8. stoljeću prije Krista. Činili su ga ljudi koji su naseljavali područje oko Tibera i to brežuljke, Palatin, Celi i Esquilin, a kasnije i onih koji su nastanjivali Quirinal, Capitoli, Aventin i Viminal.
Ime mu dolazi od sajpti, što znači opasani, a ne od broja 7, kao što bi se to moglo promisliti. Septimontium te je također i svetkovina koja se slavila u sjećanje na taj prvi rimski savez, a odigravala se 11. i 12. Forum Romanum je bio močvarno područje između Palatina i Kapitolija. U početku je to bilo groblje stanovnika Palatina, odnosno Latina, a kasnije je postalo trg i mjesto okupljanja, kao što se to vidi i iz našeg današnjeg teksta. Roma Quadrata je najvjerojatnije ograđeno mjesto na Palatinu. Sjetimo se, Palatin je brežuljak na kojem je Romul osnovao grad. Dakle, Roma Quadrata bi zapravo bio prvi Rim. Rim inače nastaje prvo sjedinjavanjem latinskih zajednica, to jest Latina među sobom. A zatim doseljenjem sabijskih zajednica i Etruščana, koji su imali veliki stupanj razvijenosti i utjecali na Rimljane. Ta trojnost se kasnije očitava u podjeli na tri plemena, odnosno tribus. Ramnes su potomci starih Latina, Titienses Sabinjani, a Luceres Etruščani. Oni kasnije čine Populus Romanus, odnosno rimski narod. Vjerujem da se sjećate priče o otmici Sabinjanki. Ove rečenice su vezane uz nju. Sada glagole označene zelenom bojom napišite u rječničkom obliku. Vjerujem da ste dobro izvršili zadani zadatak i da ispred vas stoji ovakav rječnički zapis. A sada upotpunite prijevod gore navedenim glagolima prateći smisao rečenice. Opet vjerujem da ste dobro izvršili zadatak i da je prijevod ovakav. Sabinjanke s jedne strane, očeve s druge strane, muževe mole i viču. Sve krizetovi budite stoga, ne ubijajte jedni druge. Ne sramotite potomke. Na nas okrenite srdžbe. Mi smo uzrok rata. Što izričemo ovim glagolima? Ne ubijajte, ne sramotite, okrenite. Zapovjed. Da, ovim glagolima izričemo zapovjed i to zapovjednim načinom, imperativom. Kao što možete primijetiti, glagoli i u latinskom i u hrvatskom jeziku završavaju na te. I u drugom licu su množine. Upravo to je nastavak za drugo lice množine imperativa. Imperativ je, kao što smo zaključili, zapovjedni način. A sada ćemo nešto više reći o tvorbi imperativa prvog. Kod prve, druge i četvrte konjugacije, drugo lice jednine predstavlja čista prezentska osnova. Za razliku od treće konjugacije, koja je konsonantska, pa stoga drugo lice jednine dobijamo tako da na prezentsku osnovu dodajemo tematski vokal e. Drugo lice množine tvorimo tako da na prezentsku osnovu dodajemo nastavak te. Opet je iznimka treća konjugacija kod koje između prezentske osnove i nastavka te ubacujemo tematski vokal i. Opet iz istog razloga jer je suglasnička. Vjerujem da se sjećate imperativa koje smo malo prije spominjali, odnosno imperativa iz rečenice vezane uz otmicu Sabinjanki. Ne kajdite, ne makulate. Primijetili ste, vjerujem da je negacija uz imperativ ne. I bilo bi dobro da to i zapamtite.
Na ovom slajdu, na primjerima glagola sve četiri konjugacije, možete provjeriti jeste li dobro razumjeli tvorbu imperativa, te još jedanput ponoviti. Kako biste provjerili jeste li ostvarili na početku zadane ishode, riješite sljedeći zadatke koji se nalaze na poveznicama. I to, na prvoj poveznici provjerite koliko ste zapamtili oblike imperativa prvog. To možete napraviti skenirajući QR kod koji se nalazi pored zadatka. Na drugoj poveznici provjerite koliko ste zapamtili o događajima vezanim uz nastajanje i širenje grada Rima, što možete isto tako učiniti preko poveznice ili skenirajući QR kod koji se nalazi pored. Za domaći rad prevedite uz pomoć rječnika i komentara ispod teksta tekst početka lekcije. I ne zaboravite zapisati nepoznate riječi. Lijep pozdrav, do neke sljedeće lekcije!